U kampanji smo se naslušali svega i svačega, ali vrlo malo ili gotovo ništa o zelenom planu, o održivom razvoju. Europska komisija još je u siječnju predstavila Green Deal, ambiciozni plan za prvi klimatski neutralni blok u svijetu. Dobar dio zelenih politika ugrađen je i u Fond za gospodarski oporavak. COVID-19 samo je pojačao svijest o važnosti održivih ekonomija, poljoprivrede i uvažavanja klimatskih promjena. Zeleni su i treća politička snaga u Europskom parlamentu. Veliki uspjeh zelene opcije imale su i u drugom krugu lokalnih izbora u Francuskoj. I dok zeleni rastu u Europi, u Hrvatskoj to još nije slučaj. Naš gost je kandidat ORAH-a u zeleno-lijevoj koaliciji okupljenoj oko platforme Možemo, Zorislav Antun Petrović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svima koji nas gledaju. U uvodu sam stavila neke naznake i tema o kojima ćemo razgovarati. Pa za početak, s obzirom na sve ovo što se događa i oko nas, a kažemo i COVID-19 samo je pojačao, mislite li da je došlo ili sazralo vrijeme za neke zelene opcije u Hrvatskoj koje se ovdje samo nekakvim natruhama, u ovim nekakvim koalicijama pojavljuju sa svojim programima? Vrijeme je apsolutno sazralo, samo je pitanje organizacije kao i kod svega drugoga. Nažalost, ORAH nakon uzleta tijekom 2014. godine i razočaranja 2015. godine na parlamentarnim izborima nije se još uspio skroz poslagati kako treba, ali sigurno je da postoji puno birača kojima je stalo do zelenih tema, samo mi moramo se malo poslagati zajedno sa strankama koje su barem zelenkaste, te teme dati u javnost. U ovom trenutku mi je izuzetna čast biti u koaliciji sa kolegama iz Možemo, Nove ljevice, Radničke fronte, Zagreb je naš i za grad. Mi smo sigurno najzelenija koalicija u ovom trenutku u Hrvatskoj, najzelenija opcija i kao takvi sigurno ćemo nakon ulaska u Sabor, što je sada već prilično izvjesno, zagovarati rješenja koja će biti najbolja za naše gospodarstvo, za naš okoliš i naravno samim time i za naše društvo u cjelini. Dobro, ali vidimo se s druge strane da je i Restart koalicija pojačala tu svoju zelenu priču. Dakle, jedna pomalo ovako čudna situacija. Osnivačica ORAH-a nije se vratila u SDP, ali jest na njihovoj listi, na listi Restart koalicije. Ona također zagovara upravo tu zelenu ekonomiju, zelenu politiku. Danas je predstavila u središnjici stranke nakon što je obišla cijelu Hrvatsku i ovaj svoj Lex Cannabis. Dakle, to je jedan od rješenja s kojima Restart koalicija misli već u rujnu krenuti sa primjenom. Dakle, ako osvoje vlast, to će biti jedan od prvih poteza. Kako gledate na cijeli taj program Restart koalicije? Ne znam koliko ste se bavili, ali i ovom samom Lex Cannabisu biste li to podržali? Pa Lex Cannabis je bio jedan od, ajmo reći tako, najinteresantnijih medijima i javnosti programa ORAH-a prije parlamentarnih izbora 2015. godine. I sad to je na neki način tema koja je iz moje perspektive potrošena. U ovom trenutku mi se čini da je daleko bitnije predvidjeti tranziciju gospodarstva koja će omogućiti da postane otpornije na nekakve nove pandemije. Tu mislim prvenstveno na lokalizaciju proizvodnje hrane svakako, skraćivanje nekakvih lanaca opskrbe, jer zaista nema smisla da se nekakve tikvice dovlače preko cijelog Atlantika do Europe ako se mogu proizvesti i ovdje. I tu sad u skladu sa politikama koje su definirane bile na vijeću Europske zelene stranke pred desetak dana. Gospodine Petrović, nastavit ćemo razgovor, samo ćemo nakratko prekinuti, otići do Rijeke. Poslušajmo naravno i što ima za reći premijer, u ovom slučaju i predsjednik HDZ-a koji je u 8. izbornoj jedinici, točnije sada u Rijeci. Listi iz Primorsko-goranske županije i iz Istarske županije smatram da imamo jako dobru kombinaciju kandidatkinja i kandidata, rekao bih čak daleko najkvalitetniju listu od svih. Ljudi koji su se dokazali u svom poslu na nacionalnoj razini, u izvršnoj vlasti, u zakonodavnoj vlasti, na lokalnoj razini i koji su također dali veliki doprinos razvoju Primorsko-goranske županije.
Vlada je u proteklom mandatu za Primorsko-goransku županiju izdvojila 130 milijuna kuna na način da smo primijenili zakon o financiranju lokalne i područne samouprave, omogućili veće prihode, a time i provedbu više projekata za sve jedinice lokalne i područne samouprave. U našem mandatu ugovoreno je 5,1 milijarda kuna projekata iz europskih fondova u ovoj županiji. U ovoj COVID krizi, kao što ste vidjeli do sada, smo uložili 380 milijuna kuna za plaće 45 tisuća radnika u Primorsko-goranskoj županiji. Bilo je tu jako puno drugih investicija, investicija koje su značile jedan dugoročni strateški razvoj za zdravstvenu skrb, a to je bolnica u Rijeci, dakle KBC Rijeka, projekt kojeg je naša vlada snažno podržala, a da ne govorim o ulaganjima u infrastrukturu, u ceste. Sama ova cesta D403 vrijedna 80 milijuna eura, jedna od najvećih investicija takvog tipa u cestovnoj infrastrukturi u Republici Hrvatskoj. Učinili smo maksimalan napor da ovdje u Rijeci revitaliziramo i 3. maj. Ta činjenica je posebno važna s obzirom na simboliku 3. maja za Rijeku, za brodogradnju, za cijeli ovaj kraj i izuzetno sam zadovoljan da se nakon naše intervencije obnovila brodogradnja, da se planira izgradnja novih brodova i ovi koji su bili naručeni od ranije i novih kruzera koji će biti najmoderniji po uzoru na ovaj Eklips koji je ovdje u Riječkoj luci. U svakom slučaju očekujem da lista Hrvatske demokratske zajednice dodatno predstavi naš program Sigurna Hrvatska, program koji jamči sigurna radna mjesta, sigurne plaće, sigurne granice, kvalitetno korištenje našeg međunarodnog položaja za jačanje Republike Hrvatske i za brzi gospodarski oporavak. Želimo da plaće u Hrvatskoj budu prosječne 7600 kuna, da minimalna bude 4250 kuna, da mirovine porastu za 10% do kraja našeg mandata, da uložimo 10 milijardi kuna za aktivne mjere zapošljavanja i naravno da na tragu našega programa osiguramo društvenu solidarnost kao što smo to radili i u protekle 4 godine. U kontekstu ove COVID krize podsjetit ću, dali smo do sada 5,6 milijardi kuna za plaće radnika u privatnom sektoru diljem Hrvatske. To je potez bez presedana koji je pokazao da država funkcionira onda kada je najbitnije. Iz toga očekujem potporu i nove mandate u Hrvatskom saboru u 8. izbornoj jedinici za listu HDZ-a. Hvala vam lijepo. Hvala vam što ste došli. Dobro, nek stoji to, nema veze, nema tu tajnje. Samo ću govoriti. Da ne čuju oni i tamo što govori. Vidim ja da nosite liste sumnja u izjave. Evo, ako ima neko pitanje, izvolite. Dinam je kabok. Tu sam, evo. Ne treba ništa posljedno. Može. Škoro optužuje da jedna od dvije najveće stranke u Dalmaciji pokušava vrbovati ljude s liste Domovinskog pokreta, radi li to HDZ? Sigurno da ne. Ne znam ništa o tome. Evo, gospodin Kabok me upoznao sa tom izjavom. Ne znam na temelju čega to govori gospodin Škoro. Kaže da ima dokaze. Pa neka pokaže. Ja nemam pojma o čemu se radi. Nemam nikakvih saznanja. Izvolite. Kaže da neće podržati vladu u kojoj ćete vi biti premijer, ali da ne može ni Bernardić. Može li HDZ s Domovinskim pokretom i s kim uopće HDZ može i želi? Pa ja sam u svim svojim nastupima kazao kako se Domovinski pokret i sam gospodin Škoro pokazao sjajnim saveznikom SDP-a u predsjedničkim izborima. Njihovo opće postojanje na političkoj sceni pridonijelo je da svi oni koji su glasali za Domovinski pokret ili misle glasati za Domovinski pokret ili su glasali za gospodina Škoru, na kraju na Pantovčaku imaju SDP-ovoga kandidata. Tu vježbu, siguran sam, birači od centra prema desno ne žele ponoviti jer su svjesni kako je štetu to učinilo s obzirom na njihov svjetonazor. Prema tome, ja na njega gledam kao čovjeka koji je nekada bio HDZ-ov saborski zastupnik, generalni konzul u Pečuhu kojeg je imenovao HDZ, čovjek koji je pjevao u nizu kampanja Hrvatske demokratske zajednice. Ja sam bio jedno i tako šef stožera HDZ-ovog kandidata 2000-te. Prema tome, nije mi uopće jasan cijeli njegov angažman i taj koncept jer ne vidim
vidim što će nekog sa temama koje je HDZ apsolvirao prije 30 godina pridonijeti budućnosti Hrvatske 2020. Razlika je takva da ono što mi danas želimo je na temeljima Domovinskog rata, onih ključnih vrijednosti na kojima je Hrvatska stvorena, iz 90-ih graditi Hrvatsku za naše četvrto desetljeće, a to je moderni novi suverenizam oplemenjen našim utjecajem, uplivom i snagom na europskoj razini. I primjerice, evo i današnji dan i jučerašnji dan gdje mi uz ovu kampanju radimo na tome da osiguramo dogovor na europskoj razini o novom financijskom okviru za 7 godina, o instrumentu gospodarskog oporavka koji se zove iduća generacija EU, iza kojeg recimo gospodin Bernardić ne razumije, ne zna, nije čuo ili ga nisu dobro izbrifirali da se ne radi o 2018. nego se radi zadnjih nekoliko tjedana i mjeseci za vrijeme hrvatskog predsjedanja, ali to je slika hrvatske političke scene, da dobijemo još 10 milijardi eura povrh 11,5 koliko će vjerojatno biti u financijskoj perspektivi. I sa tih skoro 22 milijarde eura mi ćemo dati Hrvatskoj ono što je najbitnije, a to je brzi gospodarski oporavak. Samo mi niste rekli, hoćete li s njim i s kim hoćete? Mi ćemo pobijediti na ovim izborima i nakon izbora formirati parlamentarnu većinu. To smo pokazali 2016. To smo pokazali tijekom mandata. Ako neko razumije što je politička stabilnost i koliko je važno za Hrvatsku da upravo sad na ovim izborima 5. srpnja osiguramo novu vladu, novu stabilnu većinu, da se možemo baviti sa izazovima, bilo da su javno-zdravstvenog karaktera ili ekonomskog karaktera, i nakon povjerenja koje ćemo ponovno dobiti od hrvatskih građana upravljat ćemo na način kako u ovom odabiru kataloga političkih opcija, siguran sam, drugi kandidati, barem ovi koji pretendiraju biti kandidati za premijera, u odnosu na naše iskustvo, znanje, upravljanje krizama, zaista mogu malo toga ponuditi hrvatskim građanima. Evo u Kafanaru ste rekli da ste se čuli s Angelom Merkel, može li malo evo detaljnije o čemu ste razgovarali i što je bila? Dakle, danas u ponoć završava hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije. To predsjedanje preuzima Njemačka. Mi smo inače bili često u konzultacijama svih ovih 6 mjeseci, a inače, budući da sjedimo jedno do drugoga već 3,5-4 godine na Europskim vijećima, zaželio sam joj uspjeh u njemačkom predsjedanju, zaželio sam joj puno više sreće nego što smo i mi imali, jer ovo što smo mi doživjeli sa COVID-19 i činjenicom da nije bilo fizičkih sastanaka ni u Brislu, ni u Luksemburgu, ni u Strasburu, pa onda naravno ni brojnih događaja u Hrvatskoj, ne bih poželio niti jednom drugom predsjedanju, ni jednoj drugoj zemlji. Za sada stvari izgledaju dosta dobro. Prvi fizički sastanak Europskog vijeća trebao biti 17. i 18. srpnja u Briselu. Razgovarali smo o pregovorima o višegodišnjem financijskom okviru, instrumentu gospodarskog oporavka. Zatražio sam potporu da nas Njemačka podrži u okviru Eurogrupe za sastanak koji će biti krajem idućeg tjedna, gdje bi se trebalo očekivati o našem zahtjevu za ulazak u Europski tečajni mehanizam 2, to je takozvano predvorje eurozone i koje će nam dodatno osnažiti naš međunarodni financijski položaj i naravno našim naporima za Schengen. Zajednički smo dogovorili da je postignuće koje se zove mandat Vijeća za pregovore s komisijom i parlamentom o budućoj konferenciji o budućnosti Europe odličan temelj da nakon ovih postignuća u našem mandatu Njemačka nastavi te pregovore s komisijom i sa parlamentom, a evo za koju minutu razgovarat ću i sa Ursulom von der Leyen i Davidom Sassolijem na tu temu. Je li vam zaželjela sreću? Je, ona je nama čestitala na svemu što smo učinili u zaista okolnostima bez presedana i mislim da je taj odnos je više nego prijateljski i pun povjerenja i prijateljstva. Za kraj. I sutra će biti naš ministar vanjskih poslova u Berlinu na Brandenburškim vratima gdje će biti svečani koncert povodom njemačkog predsjedanja. Vi ne idete? Ne, ide ministar. Hoćete li pokušati dobiti podršku pojedinaca koji s liste Domovinskog pokreta uđu u Sabor nakon izbora? Pa gledajte, mi ćemo, ja sam uvjeren, dobiti relativnu većinu i nakon toga ćemo formirati vladu. Nikakvih razgovora, vi sad čini mi se malo opet se vraćate na neki način na ovu temu. Ja ne znam od kuda je ta opće tema gospodina Škore, meni nepoznata. Ono što mi je bilo fascinantnije danas tijekom dana je pratiti kako je SDP-ov kandidat u drugoj izbornoj jedinici, dakle čovjek koji je radio teatar, spektakl,
glumio epidemiologa, glumio infektologa, glumio virologa, odlazio demonstrativno u samoizolaciju, hops, na jedan put osvano na zabavnom radiju, na sučeljavanju sa ministrom Gordanom Grlićem Radmanom jutro, svega 4-5 dana nakon, eto, nedovršene i neuspjele samoizolacije. Mislim da taj potez u cijelosti oslikava sav jad i čemer SDP-a u ovoj kampanji, koja nastoji izmisliti teme, budući da sadržaja nema, budući da mi je predsjednik i pretendent na premijera takav kakav je, kakvog ste vidjeli jučer, koji se služi uvredama, floskulama, difamacija, bez znanja sadržaja informacija. Evo gospodin Ostojić, kojeg je Milanović izbacio iz vlade, onoj vladi 2012. i 15. je neslavno, ubrzano, po nekom šnel kursu završio svoju samoinicijativnu samoizolaciju. To je po meni rezime SDP-ove kampanje. Fantastičan restart samoizolacije. Za razliku od HDZ-a koji uvijek okuplja velike, široke mase, pa evo, danas je malo ljudi ovdje na Korzu, iz iskustva znam da ih je bilo više kad su drugi premijeri dolazili. Je li to namjerno možda zbog epidemioloških razloga? Da, mi smo pozvali jedan uži krug našeg članstva i našeg simpatizera upravo zbog epidemioloških prilika. Tako je diljem Hrvatske, nema nigdje niti jednog velikog skupa. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Bog. Bio je to dakle premijer i predsjednik HDZ-a koji je u kampanji u 8. izbornoj jedinici. S nama je i dalje Zorislav Antun Petrović iz stranke ORAH koja nastupa u ovoj zeleno-lijevoj koaliciji koja okuplja stranke 6 stranaka oko platforme Možemo. Samo kratko, ostalo nam je zaista jako malo vremena, a ovo je važna tema. Vidimo da zapravo malo i predsjednik HDZ-a i u HDZ-u komuniciraju ove nekakve zelene politike. Premijeru se zna zatitrati da dobro pozna ove briselske tematike. Znamo, već smo spominjali ovaj fond za oporavak. Što vi nudite kao koalicija kada su u pitanju, kratko kažem, molim vas, zelena ekonomija, zapravo zeleni plan, dakle sve ovo što obuhvaća jedan potpuno novi zaokret u poimanju i gospodarstva i održivog razvoja? Pa najkraće rečeno, mi smo u skladu sa politikama koje uspješno provode vrlo bogate europske zemlje, predvidjeli prvo prelazak na što je moguće više obnovljivih izvora energije, potom lokalizaciju proizvodnje hrane tako da se jede domaća hrana sa sljedivošću, a ne nekakva koja je putovala tjednima i mjesecima s drugoga kraja svijeta, te konačno ukupno smanjivanje emisije CO2, jer na taj način ćemo, odnosno ugljičnog dioksida, jer na taj način ćemo osigurati uspješnije korištenje sredstava iz fonda za oporavak o kojem je sada upravo premijer pričao. Ja se iskreno bojim da hrvatska vlada nije svjesna kako je ovaj Green New Deal, odnosno nekakav novi zeleni dogovor koji promovira sada Europska komisija, predvidio kao jedan od ključnih preduvjeta za bilo kakvo povlačenje sredstava iz fonda za oporavak, upravo tranziciju prema obnovljivoj zelenoj ekonomiji. I tu ja nisam siguran da postoje ikakvi suvisli planovi, jer kad se pogleda način na koji se odnosi prema obnovljivim izvorima energije u premijerovoj stranci, onda je evidentno da njih ne zanimaju obnovljivi izvor energije, već isključivo poticaji koji se tu mogu u velikoj mjeri izvlačiti i onda iz džepova građana na novac prelijevati prijateljima stranke. Biće naravno još prilike razgovarati o ovoj važnoj temi koja je naglašena, kažemo, i sami smo ustanovili i na razini Brisela i novih zapravo i u fondu za oporavak, ali i u budućem nekom vremenskom razdoblju. Hvala vam za danas. Time smo ujedno, poštovani gledatelji, došli i do kraja današnjeg newsrooma. Ostanite i dalje uz program N1, točno 18 sati, naš središnji dnevnik.